Lijep pozdrav, cijenjeni gledatelji. Gledate Vijesti Plus. Evo, svjedoci ste da je, iako izbor je nekih mjesec, dva, izborna kampanja za predsjedničke izbore koji su u prosincu je itekako krenula sve žešća i retorika, sve veći broj kandidata. Među kandidatima, evo, koji su u posljednje vrijeme se kandidirali jedna kandidatkinja, gospođa Branka Lozo. O njoj se isto sve više i više priča. Do sada je nekima više manje bila nepoznata u toj našoj takozvanoj političkoj javnosti. Upravo Branka je danas sa mnom. Lijep vam pozdrav. Hvala lijepo na pozivu za ovo gostovanje. Hvala vama na odazivu. Evo, mislim da je već javnosti i poznato. Majka ste petero djece, supruga, znanstvenica, imate bogatu znanstvenu karijeru. U današnje vrijeme biti uspješan obiteljski čovjek, posebice žena, i imati tako lijepu karijeru je u stvari jako teško, pretpostavljam, itekako izazovno. Ali evo, vi želite još jedan težak zadatak, biti predsjednica Republike Hrvatske. Zašto? Hvala vam na ovom uvodu. Iskreno, ja sam osjetila gotovo nešto slično pozivu da se odazovem tom mom unutarnjem glasu u ovim trenutnim okolnostima, kada te trenutne okolnosti u biti za mene znače povlačenje određene paralele sa situacijom koju smo imali u Domovinskom ratu, kada je Hrvatska bila ugrožena i kada smo svi bezrezervno bili spremni, svaki na svoj način na koji je mogao, doprinijeti da se spasimo, i rezultiralo je ostvarenjem zaista više stoljetnog sna da dobijemo svoju vlastitu, samostalnu i slobodnu državu. Danas se meni čini da je ona na različite načine ugrožena, da je situacija ozbiljna, i ja osjećam taj poriv, taj poziv da pokušam spasiti, da pokušam izvesti domovinu na bolji put i da nam svima bude bolje i sigurnije i ljepše živjeti u Hrvatskoj. Lijepo. Istaknuli ste da se razlikujete od svih predsjednika nakon Franje Tuđmana, naravno pričamo u Hrvatskoj. Da, ali to je stvarno istina, zato što ja nemam nikakvog doticaja sa komunističkom partijom iz bivše države, niti sam potekla iz inkubatora koji su njegovali ili odgajali mlađe kadrove u tom duhu. Ja nemam mentora koji potječu iz jugoslavenskog vremena. Dakle, ja sam potekla iz hrvatskog naroda, ono što većina hrvatskih građana je, tradicionalno odgojena, sa suverenističkim svjetonazorom, i to je to što ja jesam. Mnogi se i danas, evo, stalno im je na ustima dr. Franjo Tuđman. Vaše mišljenje, kako bi on danas da je, evo, živ, da vidi što se to dogodilo u Lijepoj našoj? Vjerujem da bi bio razočaran. Međutim, ono što ja volim naglašavati, da i ljudi koji su možda prije Domovinskog rata i živjeli sa drugačijim svjetonazorom ili nisu dovodili u pitanje sustav koji je vladao u Hrvatskoj, imali su priliku gotovo kao neku vododjelnicu se opredijeliti za vrijeme Domovinskog rata. I ko se opredijelio na stranu branitelja, na stranu onih koji su se borili protiv agresije i protiv jugoslavenske armije i drugih vojnih i paravojnih napada na Hrvatsku, taj je, da tako kažem, doživio katarzu i moramo ga primati kao novog pripadnika ove Hrvatske koji radi na njenoj izgradnji i na dobrobit naše budućnosti. Vi ste kandidatkinja stranke Domino i sam novo osnovana stranka, jel? I samim time, zna se, svi stavljaju u kategoriju desnice. Sve češće, iz meni nepoznatih razloga, je to nekakva krajnja desnica. Je li to uopće dobra klasifikacija? Naravno da je to potpuno pogrešna klasifikacija, i te etikete dijele
oni pripadnici medija koji imaju drugačiji svjetonazor. Mm. I iz njihove perspektive, koja je u tim podjelama, bismo mogli reći, sa krajnje lijevog spektra, naravno da sve drugo izgleda lijevo, kako bi im drugačije moglo izgledati. A onda još dodatno se dijele ti epiteti krajnja, ekstremna, što mene na određeni način čak i vrijeđa, jer to jednostavno nije točno. Ja predstavljam pripadnike većine hrvatskog naroda koji su katolici, koji su obiteljski ljudi, koji su tradicionalno odgojeni, tako i žive i imaju suverenistički određeni zaštitnički odnos prema Hrvatskoj. Da, stalno se ta desnica stavlja u neku negativnu konotaciju, govor, mržnje, kao da su glasni, agresivni. A u stvari, na nekoj situaciji u Hrvatskoj imamo da ljevica koja je kao liberalna itekako može biti puno agresivnija, pod navodnicima opet, od te desnice, ali se njima to kao ne računa. Ja ću uzeti primjer ovih molitelja svake prve subote u mjesecu ispred crkvi mole. Tu dolazi, oni su kao desnica, tu dolazi ljevica koja buče, viče, provocira na sve moguće načine, pokušava te ljude spriječiti u molitvi i to nam je podnormalno i niko nije dobio nikako, koliko ja znam, prijavu, svima je to ok. Pa to ste jako dobro dijagnosticirali. Radi se o općenito nejednolikim kriterijima. Dakle, nije u fokusu neki čin koji se događa, nego se mjeri tko je što učinio. I sada ako netko učini nešto, a dolazi sa spektra koji nije po volji ili vladajućoj garnituri ili pretežitom mišljenju od strane sudaca itd., onda ga se sankcionira, a kada dolazi sa njima prihvatljivog spektra, onda im se gleda kroz prste. To je jedna nepravda koju svi u Hrvatskoj osjećamo, osim naravno onih koji su privilegirani i koji profitiraju u takvoj situaciji. Kod nas je malo nekakav i dojam, stvara, mislim da to traje veće godinama, da ako ideš u crkvu, ako ističeš to što si Hrvat, što ne bi trebala biti sramota reći Hrvatski koji živi u Hrvatskoj, da smo malo tene, da su takvi ljudi primitivci. Pa to je isto jedan pogrešan prikaz hrvatskog puka i ja sam jako sretna zbog toga što mi se čini da danas naročito mladi ljudi odbacuju takve insinuacije jer su one potpuno u biti neistinite. Oni hrabro svjedoče i svoje hrvatstvo i svoju vjeru. Ne boje se to izreći i ne boje se etikete primitivizma. Primitivizam ili provincijalizam je u biti stanje duha, a ne geografski pojam. To nas je naučio Antun Gustav Matoš. I ja se sa tom njegovom konstatacijom duboko slažem. Mislim da Hrvatima, hrvatskom narodu, jednostavno treba jedna predsjednica koja će ih ohrabriti da se ne boje reći to što jesu. Ja se žalostim kad dođe vrijeme nekog hrvatskog blagdana, pa gradovi i kuće i zgrade institucija nisu okićene hrvatskim zastavama ili kad se uopće povede polemika, kao nedavno sada u povodu početka školske godine, trebaju ili ne djeca slušati himnu. Dakle, u Hrvatskoj se kroz strukture državne i kroz određene medije zatire nacionalni ponos, zatire se biće ovog naroda. Ja želim naše građane ohrabriti da prodišu, da se usude reći tko su i što su, jer mi takvi kakvi jesmo nikome ništa loše ne činimo i naš domovinski rat je bio obrambeni i prodišimo punim plućima da nam svima bude bolje. Da, to mi kao da se stidimo. Evo, mi jesmo dio Europske unije, ali da Njemac, jedan Francuz, jedan Talijan, oni su ponosni to što jesu, a mi zaista kao da se stidimo. Da, to nam je nametnuto, to nam je nametnuto i to su još ti izdanci iz one države koje više nema, a pripadnici ili osobe koje su danas djeca ili unuci
ondašnjih funkcionera, oni se toga ne mogu osloboditi, oni nam to nameću, a stjecajem tužnih okolnosti mnogi od njih su ostali na funkcijama, na pozicijama i u institucijama i drže poluge moći na ovaj ili na onaj način i onda se njihovim utjecajem u biti povija kralježnica cijelom narodu, a to nije pošteno, jer kada je Hrvatska bila napadnuta, onda je taj puk branio Hrvatsku. Tako. Oni su bili prvi koji su ginuli, a danas svjedočimo tolikim brojnim i samoubojstvima u braniteljskoj populaciji. Oni su zanemareni, osim ponekog ko se uspio dohvatiti kakve pozicije. Ali općenito u društvu ih se i kroz filmove koji se snimaju, a financiraju se hrvatskim novcem, prikazuje kao propalice, kao pijanice, kao zlostavljače. Nema dovoljno promidžbe slavljeničkog duha koji su Hrvati zaslužili. Da, nevjerojatno da nakon jednog domovinskog rata mi u stvari nemamo heroje. Da, da, to je tužno i tragično i da se Oluja ne slavi na dovoljno propisan način, nego se stalno kalja nekim umetnutim idejama ili izjavama koje nam ne dopuštaju da u punoj radosti i sa zahvalnošću, dok još ima živih tih svjedoka koji su to iznijeli na svojim leđima, zamislite njihovu hrabrost, koja je bila potrebna hrabrost tih ljudi da nam donesu, iznesu Oluju do kraja i donesu pobjedu u Domovinskom ratu. Ja danas želim naći barem mrvicu te hrabrosti u sebi i da kažem, hrvatski narode, ne boj se. Idemo dalje, idemo graditi svoju Hrvatsku. Jer ja sam predsjednica koja nema nikakve veze sa onom državom i želim jednu slobodnu, razvijenu našu Hrvatsku. U vašoj kandidaturi naveli ste i kako ćete se zalagati za zaustavljanje politike srpskog svijeta. Što evo konkretno znači, mislim da smo negdje na tom putu. Tako to ispada kada se neke politike pretjerano forsiraju, kada se hrane prvenstveno hrvatskim novcem i onda dobivate kao rezultat jednu apsurdnu situaciju da Hrvatska troši silan novac za zadovoljavanje fiktivnih potreba određene skupine te nacionalne manjine, jer većina pripadnika te nacionalne manjine su pošteni, lojalni građani Hrvatske i moja želja da oni takvi i ostanu, da imaju svoju kulturu, da sačuvaju svoj jezik i da žive u miru i zajedništvu sa većinskim narodom i sa drugim nacionalnim manjinama. Međutim, vi imate isforsirane, fabricirane potrebe nekog dijela te nacionalne manjine koju Hrvatska država obilato hrani, to jest financijski podupire. Te potrebe nikada neće biti zadovoljene do kraja, zato što su one u polazištu tako formirane. I onda vam se događa da se otvaraju ti brojni, ili su u planu da se otvore ti brojni kulturni centri, njih čak 40 na tlu Hrvatske, za potrebe srpske nacionalne manjine, a njih prema zadnjem popisu stanovništva koji je recentan iz 2021. ima tek nešto više od 123.000. Dakle, otprilike svakih 3.000 pripadnika te manjine će dobiti svoj kulturni centar. To je po mom mišljenju također jedan mogući sigurnosni problem. Zbog toga što bi me zanimalo, jesu li provedene sve mjere da se vidi što će se u tim centrima raditi, tko će tu gostovati, kakve ideje će se ovdje promicati i je li njima nakana zaista poboljšanje suživota sa hrvatskim narodom ili nešto sasvim drugo? Nažalost, bojim se da je nešto sasvim drugo. Evo, reći ćemo, srpske novosti financira vlada. Bilo je ideja da prestanu financirati, to su se odmah dušobrižnici digli. Što se kaže na zadnje noge, to je gušenje slobode govora, iako je sloboda govora u Hrvatskoj davno već ugušena. Na međutim, kogod je uzeo i pogledao te
srpske novosti i mogao je vidjeti tamo nema ništa puno o njihovom kulturnom radu te manjine. Većinom je Hrvatska u negativnom kontekstu. Ne znam kojoj državi je interes da financira nešto što radi kontra nje. I evo usput rečeno Srpsko narodno vijeće na čelu Milorad Pupovac prošle godine dobilo 6,9 milijuna eura za svoj rad. To sam upravo sada rekla. Dakle, iznosi su nevjerojatni i oni se povećavaju iz godine u godinu, a ta manjina se i dalje prikazuje kao potlačena, ugrožena i to je jedan vrtlog na kojeg su vlasti u Hrvatskoj pristale da igraju tu igru i da obezvrijeđuju svoj vlastiti narod na taj način. Sa meni nepoznatim motivima, zbog čega su oni na to pristali. Da, baš sam htjela pitati zašto, sad koji je razlog. Mislim, to je u konačnici treba opraštati sve svoje, ali to je država koja je nas napala, s kojima smo mi ratovali, koja se nikada nije točno ispričala. Točno, točno. Igra bi trebala i biti poštena i fair, da se zahtijevaju određene predradnje da bi se moglo dalje graditi nešto kvalitetno u budućnosti. Ako pripadnici te manjine ili, opet kažem, ne svi, nego ovo njihovo vodstvo na čelu sa Miloradom Pupovcem, ne priznaje pobjedu Oluje u Oluji, koja je najveličanstvenija pobjeda u cijeloj hrvatskoj povijesti. Mi jače, veće pobjede nismo imali. Ova je pobjeda nama donijela državu. Ako on ne želi sudjelovati u koloni sjećanja, ako on inače ne sudjeluje u protokolu koji ističe hrvatske značajne obljetnice i datume, a nagrađen je tako obilno za što god mu padne na pamet, iskreno ja mislim da u svoja četiri zida i on i pripadnici njegovog kruga se nama svima smiju. I mene je radi toga sram. Mislite li da je njemu uopće mjesto u koloni za dan žrtve Vukovara? Ja bi bila najsretnija da Milorad Pupovac i njegovi kolege dostignu tu razinu demokratičnosti da učine predradnje u smislu priznavanja agresije Srpske na Hrvatsku, priznavanja žrtve u Vukovaru i drugdje sa hrvatske strane, priznavanje Oluje i države u kojoj žive i da nakon takve katarze dođu zajedno s nama i da zajedno hodamo u koloni sjećanja. To je moj ideal suživota. To se, nažalost, ne znamo i vi i ja da se to nikada neće dogoditi, ali da bi trebalo, trebalo bi. Mi imamo pravo to željeti, jer to je zdravo. Apsolutno. Izjavili ste u toj vašoj kandidaturi da želite biti glas roditelja zabrinutih za nametanje rodne ideologije. Mi znamo da predsjednica i predsjednička funkcija nema pretjerano velikih ovlasti, premda te koje ima su iznimno važne. Ali postoji jedan dio djelovanja koji se vrši izvan tih ovlasti prema svom nastojanju, prema svom utjecaju, prema razgovorima koji se vode, prema temama koje se otvaraju. Što se tiče nametanja rodne ideologije, koji sada vidimo već ulazi i u nastavna područja osnovne škole, doći će i do vrtića, ako već i nije. Mi moramo u Hrvatskoj čuvati svoj suverenitet u onom smislu da ne moramo preslikavati sve što nam se gurne preko granice, bilo ta granica sa sjedištem u Briselu ili nekom drugom centru moći na svijetu, da imamo pravo zaštititi svoju djecu s jedne strane. S druge strane, a to piše i u povelji Ujedinjenih naroda o ljudskim pravima, da su roditelji dužni brinuti o svojoj djeci i odgajati svoju djecu. Nametanjem ovakvih ideja
u biti se roditeljima oduzima to njihovo roditeljsko pravo. Roditelji se, pogotovo u nekim manjim sredinama, ne usude usprotiviti nametnutom ili kurikulumu ili nekim aktivnostima ili vokabularu u tom, iz te domene rodne ideologije. Ja ću ohrabrivati te mlade roditelje, ja ću ohrabrivati sve obitelji da istupe, da se bore za svoju djecu, da se bore za svoj svjetonazor i da odgajaju svoju djecu onako kako oni misle da je za njih najbolje. Da nam se ne događaju primjeri kojih već po Hrvatskoj ima, samo se vrlo rijetko o tome govori, gdje su djeca u tinejdžerskoj dobi prošla tranziciju promjene spola, pa se nakon nekoliko godina pokajali, ali povratka više nema. I u kakvoj tragediji onda žive ostatak života i te osobe i članovi njihovih obitelji. Ali to je u Hrvatskoj tabu tema. Ja se ne bojim otvoriti bilo koju temu i usuđujem se govoriti o svemu o čemu je potrebno govoriti. Ja želim ohrabriti ovaj napačeni i umorni narod da jedanput konačno sad ima priliku da počne živjeti onako kako narod želi živjeti. Dobro. Zanimljivo je, biste li prihvatili ovlast pomilovanja? To aktualni predsjednik nije želio preuzeti na sebe, ali obzirom da se kaže da kod nas bogataši baš i nisu po zatvorima, da više ima sirotinje. Kako to vidite? Pa institut pomilovanja je jedan doseg civiliziranog svijeta. Mislim da gotovo i nema europske zemlje koja nema taj institut i ja bih ga u svakom slučaju zadržala, ali bih unaprijed istaknula veto na određena djela ili nedjela koja ne bi uopće mogla se naći u kategoriji tražitelja pomilovanja. To su oni koji su se ogriješili o Hrvatsku. Ako me konkretno pitate ili imate u pozadini slučaj Perkovića i Mustača, oni bi trebali biti, po mom mišljenju, sretni i presretni što su uopće ishodili da kaznu zatvora služe u Hrvatskoj. I to je sasvim dovoljno. Pomilovanja tog tipa ne dolaze u obzir. Dalje imate zlostavljače djece, seksualne napasnike djece. To su kategorije o kojima ja u vidu pomilovanja uopće ne bi razgovarala. Dobro. Obrana Lijepe naše, obrana zemlje, bilo se govorilo, to je i krenulo. Mislim da je gospodin Radić prvi bio predložio vojni rok, onda je HDZ to iznio kao nakon par mjeseci kao svoju ideju, puno se pričalo. Evo, sad smo negdje zapeli u nekakvoj slijepoj ulici i s tim. Dobro, ja želim vjerovati da smo zapeli privremeno. Vojska i obrana spadaju pod ingerenciju jednim značajnim dijelom predsjednika države, a jednim dijelom pod predsjednika vlade i ministarstvo obrane. Oni su ustavom i relevantnim zakonima doslovno upućeni na suradnju, na supotpise i zajedničko donošenje odluka, a mi vidimo u realnom životu u Hrvatskoj da oni žive u antagonizmu, da se najblaže izrazim. Oni se međusobno natječu ko će koga više poniziti ili ga ružnim nazivima nazvati i to u konačnici šteti sigurnosti naše zemlje. To se mora promijeniti i ovo je jedinstvena prilika upravo zbog toga što su pred nama predsjednički izbori. Predsjednika vlade do daljnjega ne možemo promijeniti, su izbori netom završili, ali predsjednički su pred nama. I kada na Pantovčak dođe civilizirana osoba, onda je ona sposobna da i sa predsjednikom vlade i resornim ministrom na civilizirani način rješava sva pitanja koja zahtijevaju zajedničku suradnju, među kojima spada i vojna pitanja. A da je vojni rok, da pače i nešto dulji od ovo koji je trenutno bio predložen, pa je, kako ste rekli, malo zamrznut od 3 mjeseca, po mom mišljenju potreban i 4-mjesečni. Ja bi odmah
predložila dragovoljno služenje i ročnicama, zato što Hrvatska je u takvoj situaciji da mi trenutno imamo velike propuste u spremi naših građana, naročito mladih osoba. Ne zazivam ratove, ne očekujem ratove, ali ne možemo se praviti da u našem okruženju bliskom nema ratnih sukoba. Dobro. Šira javnosti možda nije toliko poznato. Vi ste u stvari pisali program Domovinskog pokreta kada se išlo na parlamentarne izbore, no oni koji su ga pročitali su oduševljeni s njime. Koliko je moguće ga provesti trenutačno u Republici Hrvatskoj? Evo i Domino, vidjeli smo već, prve ankete su pokazale da unazad 4 godine nijedna nova stranka nije imala odmah u startu 2%. Vi ste potpredsjednica te stranke. Imate li snage to iznijeti? Program koji smo pripremali za potrebe predizborne kampanje za prethodnu stranku nisam baš u cijelosti pisala, ja sam ga uređivala. I bilo je već prijedloga od stranačkih kolega naše nove stranke Dom i nacionalno okupljanje da taj program povučemo, da se pozovemo na naša autorska prava i tako dalje, pogotovo što je od otprilike 40-45 suradnika na tom projektu doslovno su samo 2 osobe i danas članovi Domovinskog pokreta. Međutim, ja sam predložila da mi taj program njima ostavimo, da ih trajno podsjeća na sve što nisu ispunili svojim podaničkim ponašanjem u koaliciji sa HDZ-om u koju su ušli. A mi, budući je, tako rekući, cijela ekipa plus još brojni drugi naši simpatizeri se okupila u stranci Dom i nacionalno okupljanje, mi smo sa sobom donijeli svu tu energiju i budući da su te programske ideje koje su tamo tada bile napisane u nama samima, nama nije nikakav problem, mi smo već priredili novi program za ovu stranku, dapače još smo ga kroz ovo razdoblje malo i poboljšali. I mi vjerujemo i vjerujemo da naši birači su prepoznali tu iskrenost koju mi nosimo sa sobom. A što se tiče gotovo 2 ili nešto manje od 2% na rejtinga nove stranke u zadnjem istraživanju, mislim da se tome ne treba toliko čuditi zbog toga što mi nismo bilo koja i bilo kakva stranka. Sad uzmimo na stranu imena političara koji su se tu okupili. Ali ova stranka koja je nota bene još u nastajanju, mi ovih dana tek očekujemo registraciju, već je parlamentarna u Hrvatskoj, dakle mi imamo svoje saborske zastupnike i povrh toga mi imamo europarlamentarca u našim redovima. I onda je sasvim razumljivo da je naš rejting već u startu viši, mi ne počinjemo baš od 0-0. Dobro, pitala sam koliko ima snage, odnosno koliko je provediv, u smislu da svi nas uvjeravaju kako nam je divno, krasno, kako je lijepo, kako te cijene baš nisu toliko visoke. A s druge strane, evo zadnje istraživanje, čak 67,9, to je skoro evo 68% ljudi ipak smatra da Hrvatska ide u krivom smjeru. Mi svi svjedočimo enormnom porastu cijena nakon što je Hrvatska prihvatila euro kao svoju valutu. I šta god statistike pokazivale, mali čovjek, naročito umirovljenik ili obitelji sa više djece, oni znaju koliko manje novaca imaju i što si mogu i što si ne mogu priuštiti. I to je jedina realnost koja nas prati i mi provodimo istraživanja upravo tih razlika cijena istih proizvoda u Hrvatskoj i u drugim zemljama u našem okruženju. I željeli bismo dobiti pravi istiniti odgovor jesu li te cijene toliko više u Hrvatskoj zbog marži ili trgovačkih ili iz nekog drugog sustavnog razloga koji se odnosi na strukturu poreza ili tako dalje. Ali činjenica da su cijene u Hrvatskoj svih proizvoda porasle
i da su više nego u onim zemljama koje imaju veći standard od Hrvatske. To je jedan apsurd koji se ne može nekakvom statističkom kalkulacijom da vam u izračun prosjeka uđu i oni proizvodi koje trebate jedan put na godinu ili dva put na godinu, pa vam ublaže špicu tog konačnog izračuna, nije u redu tako prikazivati. Da, nije dobro, ali evo, manimo se sad malo gospodarstvo, vratimo se na predsjedničke izbore. Zanima me koliko se uopće može, evo, polako ste vi, nije još kampanja počela, krenuli, doprijeti do hrvatskog građanina. Jer vidimo, evo, svjedoci smo u zadnje vrijeme, to više sa premijerom i predsjednikom je stvarno postalo ono što se kaže da nije tragično, bilo bi komično. Previše je tog prepucavanja. Premijer u svakoj rečenici doslovno napada. S druge strane je HDZ-ov kandidat Primorac doslovno već sad iskače iz paštete, a nekih ljudi kandidata gotovo i nema. Svi bi trebali imati potpuno isto pravo, pogotovo kad pričamo o javnoj televiziji koja u stvari treba biti glas hrvatskog naroda. Bojite li se da tu građani neće moći prepoznati sve ono što im želite reći? Ja vjerujem da iskreni nastup i vjerodostojnost osobe prodire kroz sve zabrane ili barijere koje se toj osobi postavljaju, s time da ja vjerujem da će pogotovo HRT postupati korektno prema svima nama. Činjenica je da mi sada smo još uvijek kandidati in spe, dakle mi još nismo potvrđeni kandidati. Kada jednog dana budemo, ja zaista vjerujem da si HRT ne bi dopustio takvu blamažu, da nemamo mi svi jednaki tretman. U to uopće ne želim sumnjati. Meni jesu znali prigovoriti u nekim nedavnim mojim nastupima da kako se ja gotovo možda i usudim natjecati ili odakle mi odvažnost kada sam relativno nepoznata. Međutim, činjenica je da je svatko tko je do sada se pojavio u političkom životu jednom na početku svoje karijere bio nepoznati. Što moja karijera je vidljivija tek sada, ja sam u politici otprilike 5 godina, to je naprosto stjecaj okolnosti. Vi ste se potrudili pa ste saznali da sam ja uređivala taj program. Ja sam uređivala i suradnica sam na programu za lokalne izbore još dok je kandidat za gradonačelnika Zagreba bio Miroslav Škoro. Prema tome, ja imam iskustva i u stranci, u političkom izričaju i formiranju naših ideja, ali ovo je sada jedan javni iskorak koji je došao u trenutku kada su se pojavile okolnosti za izbor novog predsjednika. Ja vjerujem da Hrvati, hrvatski narod može prepoznati istinoljubivost, može prepoznati, usudila bi se čak reći, hrabrost koja je potrebna da se otvaraju i sve one škakljive teme ili nekima neugodne teme. Ja se želim s time uhvatiti u koštac i da će se taj disbalans u mojoj prepoznatljivosti ili neprepoznatljivosti u vrlo kratkom vremenu nadoknaditi. Ja u to vjerujem i imam očekivanja odjeka mog hrvatskog naroda prema meni kada dođe vrijeme. Dobro, moram vas još samo pitati, vanjska politika, znamo da po zakonu predsjednik zastupa zemlju i u zemlji i u inozemstvu. Meni se nekako čini, jesmo dio te Europske unije, ali uvijek tu nekako završimo u Bosni i Hercegovini, s time ne podcijenjujući, naravno, u Bosnu i Hercegovini ima jako puno Hrvata, ali malo smo, Francuska, Italija, Švedska, Norveška, te zemlje gotovo da se i ne spominju kod nas, a kamoli posjećuju. Mislim da je naš trenutni predsjednik zaista tu granu svoje djelatnosti prilično zanemario. Ja se zaista ne sjećam nekog značajnijeg bilateralnog ili kakvog drugog posjeta Hrvatskoj. Što se tiče posjeta, brige i aktivnosti vezano uz Hrvate u Bosni i Hercegovini, to apsolutno pozdravljam. To će biti i moja dužnost i radosno ću toj dužnosti pristupati, kao i brizi o Hrvatima i u drugim zemljama, u Crnoj Gori, u Vojvodini i drugdje.
kao i o Hrvatima koji žive raseljeni diljem svijeta. I to putem naših veleposlanstava koje također vrve djelatnicima uz časne iznimke koji svi potječu iz one bivše države. Bili to oni sami originali ili njihovi potomci. I tu treba napraviti reda da djeca branitelja, na primjer, koji imaju pune akademske kvalifikacije, znaju strane jezike, sada budu oni koji će predstavljati Hrvatsku u inozemstvu. S jedne strane, da olakšavaju našim iseljenim Hrvatima mogući povratak u domovinu, što nam je važno radi poboljšanja ove demografske kataklizme koju doživljavamo. I s druge strane, da brinu za ugled Hrvatske u svijetu. Na to se onda nadodaje i međunarodna politička aktivnost predsjednika. Ja bi na tome radila vrlo intenzivno, jer Hrvatska niti može, niti treba biti izolirani otok sam za sebe. Hrvatska je na karti Europe na jednom vrlo značajnom položaju sa Jadranskim morem koje ulazi u trbuh Europe, vanjska granica Europske unije, granica sa zemljama koje javno ili zemljom koja javno podupire Rusiju u odnosu na Ukrajinu i protivi se sankcijama Rusiji, do toga da je za izgradnju kvalitetne zemlje potrebna suradnja sa drugim zemljama, jer uvijek postoje zajedničke teme, a tu bi uključila posebno i suradnju sa Svetom Stolicom, koja je također država za sebe. Ja bi nastojala svojim diplomatskim utjecajem potaknuti papu da potpiše kanonizaciju blaženom Alojziju Stepincu. Meni je to na savjesti. Mene tuga hvata kad se sjetim da je naš blaženik, kojeg Hrvati već štuju kao sveca, trenutno još uvijek ne mogu u katedralu gdje njegovo tijelo je izloženo, jer obnova iza potresa još nije katedralu otvorila, ali oni ga štuju, a taj je naš blaženik svetac u biti dva puta suđen, prvi puta od komunista 1946. godine, a drugi puta sada, nedavno, putem te mješovite komisije, koja ponovno nije našla jednu sjenu na njegovoj biografiji, kauza, to je postupak za proglašenje svetim, dakle za kanonizaciju, je dovršena i tom dokumentu nedostaje samo papin potpis. Ja bi usmjerila silne svoje snage i predsjednički utjecaj da na to papu udobrovoljimo. Ja to smatram jednim od svojih važnih zadataka, da utješimo hrvatski narod koji je umoran od tuge, umoran je od nepravde, umoran je od nesigurne svakodnevnice, od pretežito slabog materijalnog stanja. I ja želim donijeti barem malo vedrine na osmijeh tog mog naroda. Hvala vam. Evo, možda samo za kraj, lijepo ste to rekli, ali ipak još poruka Hrvaticama, Hrvatima, građanima Republike Hrvatske. Dragi moji Hrvati u domovini i raseljeni širom svijeta, dragi građani i građanke Hrvatske, ne bojte se, imat ćete predsjednicu kojom ćete se ponositi. Puno vam hvala što ste bili naša gošća. Evo, ja se nadam, ima još ipak dosta do predsjedničkih izbora, pa da ćemo se još kojom prilikom vidjeti. Bilo bi mi drago, jako ste me lijepo ovdje ugostili u Osijeku. Hvala vama što ste nam došli. Bile su to Vijesti Plus, ponovo se vidimo nekom drugom prilikom. Do tada, lijep pozdrav.